Ja sam već to komentirao u Osijeku, pretpostavljam da ste to prenijeli u vašim emisijama. Dakle, neprimjereno, kažnjivo, vrlo jasan stav moj stranke, a što se tiče ljudi koji su to napravili, niko od njih nije član HDZ-a. Otac jednog, jasno. Pa što ćemo sada nije odgovarati za one koji nisu članovi HDZ-a? Možete vi to sad povezivati milijardi puta, naročito narednih nekoliko mjeseci, od ta osoba najavljena s HDZ-om, niti bih došao uopće u poziciju da odgovaram hipotetski da ima veze s nama. Nema, napravi ono što se ne smije, kažnjivo, dobro da je kažnjen, šteti Hrvatskoj, šteti najviše Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji i stvarno bi bilo loše, ponovno sam rekao u Osijeku, da navijači trebaju biti fair prema nacionalnoj vrsti koja je Hrvatskoj u smislu sportskog zadovoljstva, uspjeha, donijela takve rezultate da zemlje naše veličine to nemaju. Nakon drugog svjetskog rata nema ni jedna zemlja ni približno hrvatske veličine koja stvara ovakve rezultate. Zemlja koja je bila jako uspješna, zadnja koja je približno kao mi, malo manja, je Urugvaj, to je bilo prije drugog svjetskog rata. Zato svaki ovakav pokušaj koji nas dovodi na nekakvu situaciju stupa srama ili reputacijske štete, je izrazito štetan i kažnjeni. Oni koji su to napravili trebaju biti kažnjeni. Super. Stavi vlade strane.